Dobar večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik N1. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Vijest dana. USKOK podiga optužnicu protiv Tomislava Sauhe i njegove bivše tajnice Sandre Zeljko u aferi Dnevnice. Sauha i dalje tvrdi da nije kriv, te ne pomišlja o podnošenju ostavke. Ja sam mislio da mi još uvijek u Hrvatskoj da vrijedi načelo presumpcije, a to što je podignuta optužnica, ja se nadam, ne znači da sam automatski i optužen i presuđen. Evo što još donosim u Dnevniku. Burno u Saboru zbog poklon paketića za siromašnu djecu koja su završila u privatnom vrtiću. Oporba optužila ministricu Murganić da laže. Ona tvrdi nema ni paketića ni afere. Zbog formalnih grešaka projekt modernizacije pruge Dugo Selo-Križevci ostao bez 62 milijuna kuna iz europskih fondova. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa zaključilo da premijer Plenković nije prekršio zakon kada je zbog stranačkog skupa u Zagrebu vladinim zrakoplovom otputovao u Split na proslavu blagdana Svetog Duje. Napredak u Brexitu, Europska unija i Velika Britanija postigle dogovor o pravima državljana te da neće biti tvrde granice u Sjevernoj Irskoj, idući korak pregovori o trgovinskim odnosima. USKOK je podigao optužnice protiv saborskog zastupnika Tomislava Sauhe i njegove bivše tajnice Sandre Zeljko u aferi Dnevnice. Sauhu tereti da je kao predstojnik ureda bivšeg premijera Zorana Milanovića lažirao putne naloge i zajedno sa Sandrom Zeljko kao tajnicom nezakonito stekao gotovo 600 tisuća kuna. Detaljnije Anka Bilić-Keserović. Sauha još nije vidio što u optužnici piše, ali to i nije toliko važno jer tvrdi da je nevin. Ja i dalje stojim pri svemu ono što sam govorio sve ove silne mjesece, da ja to nisam napravio, da za ništa nisam kriv. Ovo je logičan korak i to je sve što u ovom trenutku imam za reći. Na ostavku niti ne pomišlja i dalje dio vladajuće većine. Kako moram odgovornost kad nisam kriv za nešto što mi se stavlja na teret? Znači da, vi mislite da svaki put kada neko protiv nekoga podigne optužnicu ili ga osumnjiči ili optuži da bi automatski trebao, ne znam, dati ostavku, ne znam, zbog toga što eto tako netko inzistira na nečemu što ja smatram da ne stoje da bi trebao dati ostavku. Ne. A radi se o tome da protiv vas USKOK podiže optužnicu, dakle USKOK nije neka bezvezna institucija, očito da su imali razloga za podizanje optužnice. Gledajte, ja sam danas možda čak i previše komentirao do onog što se dogovorio sa svojim odvjetnicima. Hvala lijepo, nemam više komentara. Bivšu tajnicu Sandru Zeljko USKOK tereti da su izdavanjem lažnih putnih naloga državni proračun oštetili za više od 590 tisuća kuna. Ali taj netko tko je to radio, radio je to kazneno djelo za vrijeme Sauhinog mandata, za vrijeme Zelićevog mandata, za vrijeme Božinovićevog mandata. To definitivno nije gospodin Saucha. Iako s optužnicom na leđima, vladajuće većini to ne smeta pa ni onima u čijem je klubu. Želim vjerovati onome što kolega Saucha i vjerujemo u klubu. Vjerujem da će dokazati da su ove optužbe neopravdane protiv njega. Presumpcija nevinosti jedino je načelo i za HDZ, pa ne smeta ni to što bi Saucha sljedeći tjedan trebao biti imenovan u odbor za zakonodavstvo. Što se tiče o tome kako ja tumačim to da gospodin Saucha je dio vladajuće većine, ja mogu postaviti protupitanje. Bi li kolega Saucha bio vredniji zastupnik kada bi bio u oporbi? A ako se i ukoliko se optužnica potvrdi, ukoliko hrvatsko pravosuđe procesuira i donese presudu, onda su to druge okolnosti. To tada on može biti član svakoga odbora, bio on za zakonodavstvo ili neko drugo radno tijelo Hrvatskoga sabora. Zauhire bivše kolege iz SDP-a tvrde, ustav je jasan. Nema krivnje dok se to pravomoćno ne dokaže. Što se tiče podnošenja ostavke, ja mislim da bi on trebao podnijeti ostavku ne zbog optužnice, nego zato što je izabran na listi jedne stranke, a nakon toga podržava vladu njenih političkih suparnika. To nema direktne veze sa optužnicom, da li ima indirektne, svak može nagađati. Je li Saucha uteg vladajućima i treba li otići, ostatak oporbe ne dvoji? Apsolutno bi trebao dati ostavku, biti trebao je dati već davno prije kad je promijenio stranu i otišao u HDZ. Njima ništa nije uteg, njima drže većinu razno razni tipovi, ne samo Saucha. Neka se zapita gospodin Plenković kako ga to ljudi podržavaju, jer jasno da je cijela ova većina
Frankenstein većina, da je neprirodna i ideološki i moralno i na sve druge načine. Neka se zapita želi li poslati tu poruku da mu vlada ovisi o jednom Sauhi. Mi imamo čovjeka koji je neki dan predložen u odbor za zakonodavstvo od strane znači vladajuće većine, a sada imamo čovjeka koji sjedi u tom odboru koji je znači odbor Hrvatskog sabora, ima znači podignutu optužnicu. Nije lijepa slika, evo ne bi više to komentirao, to ćete trebati pitati znači premijera. I pitali smo, ali premijer danas nije bio ni za kakva pitanja, pa ni ona o Sauhi. Može bi se i on pozvao na presumpciju nevinosti. Daleko smo od one Europe gdje se zbog čokoladice kupljene na državnu karticu podnosi ostavka. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Dan nakon što je Tomislav Horvatinčić i službeno ostao bez vozačke dozvole koja mu je trajno oduzeta jer nije sposoban upravljati motornim vozilima zbog sinkope, Državno odvjetništvo objavilo je da je još 1. prosinca podnijelo žalbu na oslobađajuću presudu za pomorsku nesreću koju je Horvatinčić skrivio, te pritom usmrtio talijanski bračni par Salpietro. DORH smatra da je sutkinja Šupe pogrešno i nepotpuno utvrdila činjenično stanje, a u detaljnoj žalbi iscrpno se analiziraju svi argumenti kao i stajalište Državnog odvjetništva zašto je zaključak suda da Horvatinčić nije odgovoran pogrešan. Tako se između ostalog navodi kako je sporna odluka suda da se skica nesreće koju je Horvatinčić nacrtao lučkom inspektoru ne prihvati kao dokaz. Upozorava se da je ta skica protivna obrani Horvatinčića koji je tvrdio da sudar uopće nije vidio jer je izgubio svijest. Državno odvjetništvo smatra da je sud povrijedio i odredbe kaznenog postupka tijekom provođenja vještačenja, te navode i niz iskaza koji su u suprotnosti s Horvatinčićevom obranom na temelju sinkope, a koje sutkinja nije prihvatila. Hrvatski sabor je većinom glasova izmijenio Zakon o lokalnoj i područnoj samoupravi, u javnosti poznat kao Lex Šerif. Tako će u buduće predstavničko tijelo općine, grada ili županije biti raspušteno ako ne donese proračun, ali načelnici, gradonačelnici i župani ostaju na svojim dužnostima i za razliku od vijećnika neće morati na prijevremene izbore. Njih će se moći smijeniti samo na referendumu koji će se moći raspisati na zahtjev čak 2/3 vijećnika. U teoriji je to moguće, u praksi teško zamisliti. Za Lex Šerif glasovalo je 78 zastupnika. Afera Paketići preuzela je saborsku raspravu o izmjenama Zakona o socijalnoj skrbi. Zastupnici su iskoristili prisutnost ministrice Nade Murganić kako bi od nje tražili dodatna objašnjenja odluke da Paketiće iz Fonda za najsiromašnije dijeli djeci u privatnom vrtiću. Ministrica Murganić došla je u Sabor predstaviti izmjene Zakona o socijalnoj skrbi, no SDP-ovce ta tema nije previše zanimala. Više ih je zanimala afera Paketići. I ja očekujem da vi kao ministrica, ali i ministar Pavić, koji je nadležan za Europski socijalni fond, odreagirate na ovu blamažu koju smo vidjeli prije 2 dana. Ministrica je ovaj put pomalo izgubila živce i uporno ponavljala kako ne vidi problem u tome da poklone s oznakom Europskog socijalnog fonda distribuira kroz privatni vrtić. I to se može tu podijeliti svakome, a mi ne smijemo donijeti djetetu slatkiš. Imaćete vremena poslije odgovoriti. Dakle, o tome se radi, da se namjerno diskvalificira i diskreditira. Isteklo je vrijeme, moćete poslije odgovoriti. Nemojte. Imaćete još. Nemojte se služiti laži. Na osobnoj razini. Pogledajte ovo. No SDP-ovci se nisu dali pokolebati nešto žešćim nastupom ministrice. Gospođa ministrica je malo nervozna i meni je jasno da je ona nervozna, ali ne smije to pokazivati. Ne može omalovažavati ni doktora Mrsića, ni ostale zastupnike, ali omalovažavati cijelu hrvatsku javnost koja je prekjučer vidjela na televiziji šprint državne tajnice Mađerić, koja je novi prvak u Hrvatskoj u šprintu na 50 metara izlasku na zadnja vrata i cijela Hrvatska je vidjela tu sramotu. I ne možete nas sad praviti ludim ovdje. No ona tvrdi da nikoga ne pravi ludim. Paketići ne postoje i ne postoji afera. I sredstva za tehničku pomoć u smislu informiranja i vidljivosti fondova EU su na ispravan i pravilan način usmjerena. Paketići ne postoje, afere nema. Paketići ne postoje, a svi smo vidjeli na televiziji.
u prikazima u dnevniku da paketići postoje i da ste ih dijelili. Ministrica na kraju po izlasku iz sabornice revoltirano najavila kako će sama pozvati inspekciju. Ja ću osobno u ime ministarstva i kao ministrica zahtijevati od nadležnih iz Europske komisije da dođu u pregled da li mi smo ne samo u ovom slučaju nego inače na pravilan način trošili i koristili ova sredstva. Ako komisija utvrdi nepravilnosti, za to ću odgovarati. Poručila je Nada Murganić. Mirna Brekalo, N1, Zagreb. A kako bi se na mjestu ravnateljice katoličkog vrtića u kojoj je ministrica Murganić donijela paketiće, postavio voditelj Isusovačke službe za izbjeglice, Tvrtko Barun, otkrio našoj Nataši Božić za emisiju Točka na tjedan. Bilo kad bi bilo. Nadam se da bih drugačije postupio, možda malo autentičnije. Mislim da propusti, ako su dogodili koji su dogodili, netko, ako treba snositi odgovornost, treba snositi odgovornost. Sumnjam da je to vrtić ili upraviteljica vrtića, utoliko smatram da nije trebala ni preuzimati odgovornost za to. Središnja agencija za financiranje i ugovaranje, SAFU, donosi korekcije već dodijeljenog novca iz europskih fondova za razne projekte. Naravno, ne kako bi povećala iznose. U slučaju pruge Dugo Selo-Križevci uskraćeno je tako čak 5%, odnosno 62 milijuna kuna, koje će sad Hrvatske željeznice morati naći iz nekih drugih izvora. SAFU kažnjava HŽ, Europska komisija kažnjava Hrvatsku, sve zbog prestrogih kriterija Ministarstva regionalnog razvoja. Tako barem glase naslovi u hrvatskim medijima, koje ministrica odlučno opovrgava. Ja odbacujem ove natpise danas u Jutarnjem listu a priori. Ono što želim reći sigurno hrvatskoj javnosti je da ja kao čelnica upravljačkog tijela za operativni program konkurentnosti kohezija moram voditi računa o svemu onome što nam je Europska komisija dakako propisala. Pravila jesu utemeljena na smjernicama Europske komisije, kaže jedan od njezinih prethodnika. No pitamo se, moramo li ih se doista držati kao poslovičnog plota? Što bi bilo kad bi do korekcije, odnosno kazne od 5% došlo na 2 milijarde kuna vrijednom projektu Pelješkog mosta? U ovom slučaju očigledno da smo postavili dosta strogo ta pravila. Nije dobro da odmah udarimo mi sami sa maksimalnim korekcijama, ako za to nije bio vrlo očigledan razlog. Upravljačko tijelo može i treba pregovarati o tome kolika bi korekcija trebala biti, ističe Grčić. Kolika korekcija u tom trenutku je realna, a koja ne bi bitno oštetila Hrvatsku? Grčić kaže ne vjeruje da je afera izbila zbog sukobljenih strana u vladajućoj koaliciji. U HDZ-u pak traže brzo rješenje. Ja ne vjerujem da će ti projekti biti ugroženi, zapravo sam siguran u to. Svjedočimo pa već dosta godina da smo dosta često orijentirani na formu, a ne suštinu. Naravno da ne treba biti naši kriteriji stroži nego što je to propisuje komisija. Ja očekujem da će se naravno svi ti projekti događati što brže, što efikasnije. Ja se nadam i očekujem da riješi taj problem. No i Grčić potvrđuje da se novcem iz europskih fondova ne može igrati. Pravila Europske komisije su striktna i nije ih baš tako lako prevariti. Neke greške su, kaže, preočite da bi mogli progledati kroz prste. Vodeći pri tome računa o jednoj vrlo važnoj stvari, da kad tad na kraju procesa je moguće da dođe i takozvani audit, revizija od strane Europske komisije i ako Europska komisija procijeni da na tom slučaju je korekcija bila premala, da tu korekciju naknadno poveća. Dakle, bijega nema. Pitanje je samo ko će to platiti ili bolje rečeno kad. Meni je apsurdno da se govori o tome kako neka državna javna poduzeća ne poštuju praktički zakone o javnoj nabavi i tako dalje. Mi smo zaista njima pomogli u suradnji s Ministarstvom prometa i to isto tako oni jako dobro znaju. Ja neću dozvoliti da svatko radi što god hoće u Republici Hrvatskoj, nego ćemo se svi držati pravila i načela da se sredstva europskih fondova iskoriste kako treba. Ministrica kaže zadovoljna ubrzanjem ugovorenih iznosa iz europskih fondova, koji su u njenom mandatu već poskočili 232% u odnosu na protekle 3 godine, ali nije zadovoljna o povlačenju novca, a o tome Hrvatska unatoč ubrzanju i dalje beznadno kasni. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Slovensko ministarstvo vanjskih poslova intenzivno priprema tužbu protiv Hrvatske zbog nepoštivanja arbitražne presude o granici.
Šef slovenske diplomacije Karl Erjavec objavio je to nakon današnjeg sastanka čelnika vladajuće koalicije, ali nije htio iznositi detalje. Glavna tajnica slovenske vlade Ljiljana Kozlović rekla je da su u stalnom kontaktu s Europskom komisijom, ali da još nije poznato kad će u Sloveniju i Hrvatsku doći potpredsjednik komisije Frans Timmermans, koji je dobio zaduženje da posreduje između dvije države. Kad je riječ o sastanku premijera Cerara i Plenkovića, rekla je da će do njega doći tek kad se riješi pitanje provedbe arbitraže. Britanski Guardian ponovno je kritizirao Hrvatsku, ovaj put zbog tragične sudbine malene Madine, šestogodišnje afganistanske djevojčice, koja je poginula u naletu vlaka nakon što njezinu obitelj hrvatska policija usred noći nije pustila u Hrvatsku te ih je natjerala da prugom krenu pješice natrag u Srbiju. Afganistanska obitelj tvrdi da je pokušala zatražiti azil u Hrvatskoj i da je suprotno propisima doslovno potjerana preko granice. Majka poginule djevojčice optužuje hrvatske policajce da im nisu dopustili niti da pričekaju da svane prije povratka u Srbiju. MUP je reagirao na tekst i detaljno opisao tijek događaja nakon što je vlak udario djevojčicu i to na području Srbije, no u priopćenju ne komentira optužbe majke stradale Madine da su ih upravo hrvatski policajci natjerali da pješače po pruzi. Na naš dodatni upit o tome MUP za sad nije odgovorio. Humanitarne organizacije upozoravaju da ovo nije izdvojen slučaj u postupanju hrvatske policije. Pučka pravobraniteljica Lora Vidović otkrila je u intervjuu za Nedjeljnu točku na tjedan kako se njezin ured bavi ovom pričom i o tragičnoj smrti male Afganistanke provodi opsežnu istragu. Imamo o tome otvoren predmet. Kolegica je čak bila i na terenu, ali naravno da o detaljima ovdje ne mogu govoriti. Ali znači da, neka vrsta istrage vašeg ureda u tijeku? Mi vodimo istražni postupak u tom predmetu, da. Kada bi on mogao biti gotov? Vidjet ćemo. To su predmeti koji dugo traju. Vidjet ćemo. Pitam vas to zato što je upravo danas prestižni britanski dnevni list Guardian objavio jednu veliku priču o tom slučaju. Kontaktirali su s obitelji koja je u Srbiji, koja je ogorčena na postupanje granične policije. Ima li ikakvih indicija po vama da tu hrvatska policija nije postupila kako treba? Ne bih za sad o tome govorila zato što u ovom trenutku nemam sve informacije, ali svakako predmet vodimo. Također jesmo pokušali biti u kontaktu s obitelji. Evo, kad budemo imali više informacija, kad budu dostupne za javnost, onda ćemo ih možda moći komunicirati. Vijeće sigurnosti UN-a raspravlja o Palestini. O tome u nastavku dnevnika. Ne smiruje se gnjev muslimana diljem svijeta zbog odluke američkog predsjednika Trumpa da prizna Jeruzalem kao glavni grad Izraela. U sukobima na zapadnoj obali poginuo jedan Palestinac, više od 200 ranjenih. Hrvatska biskupska konferencija poručila je da se putem Istanbulske konvencije potiho s nedovoljno pojašnjenim pojmovima na mala vrata, kako kažu, uvodi rodna ideologija. Istanbulska konvencija je mačak u vreći i Katolička crkva je protiv njezine ratifikacije. Točnije, biskupi nisu protiv cijeloga teksta jer se zalažu za sprječavanje nasilja prema ženama i djeci, ali se oštro protiv onome dijelu koji unosi razliku između roda i spola, navode hrvatski biskupi. Izrazili su zabrinutost jer nakon ratifikacije ona postaje dijelom pravnog poretka te ostaje nejasno koji bi bio doseg tih definicija. Zašto hrvatska vlada odugovlači sa ratifikacijom Istanbulske konvencije, pitaju se mnoge udruge, a za N1 je to komentirala i zastupnica u Europskom parlamentu Biljana Borzan. Prema onome što sam mogla čuti od kolegica i kolega iz HDZ-a u Europskom parlamentu, osnovna zamjerka onih koji su glasali protiv izvješća koje je nedavno bilo na dnevnom redu plenarne sjednice u Strasburu je spominjanje roda. Naime, rod se u našim zakonima spominje i u različitim zakonima od obiteljskog pa nadalje već dugi niz godina. Dakle, bez ikakvih problema mi taj izraz koristimo i nikada niko to nije problematizirao. Najedanputa je sada se digla velika buka oko toga što je rod i zašto se rod spominje, a u stvari mi se čini da se radi o jednoj želji da se nađe nešto da se ne ide u izglasavanje. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa nije pokrenulo postupak protiv premijera Plenkovića zbog korištenja vladina zrakoplova pri službenoj posjeti proslavi blagdana Svetog Duje u Splitu, kojeg je koristio jer se prethodno zadržao na stranačkom skupu HDZ-a u Zagrebu.
U sukobu interesa nisu bili ni ministri Tomislav Ćorić i Goran Marić. S predizbornog skupa Drage Prgometa u Zagrebu, vladinim avionom u manje od sat vremena, Plenković stiže u Split na proslavu Svetog Duje, ali i na stranački skup Andre Krstulovića. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa u tome ne vidi ništa sporno. A to samo sudjelovanje, što isto nije sporno, istog dana na stranačkoj manifestaciji u gradu Zagrebu, ni na koji način zapravo ne može se promatrati u smislu ograničavanja njegovog prava korištenja državnog zrakoplova. S obzirom da je putovanje bilo službeno, a ne privatno, povjerenstvo nije pronašlo elemente za nastavljanje postupka. Plenković u Šibeniku bez komentara. Dobro, hvala puno. Oporba zbog ovakvih i sličnih situacija zaziva donošenje etičkog kodeksa. Premijer se uvijek može opravdati da je štićena osoba i da je zbog toga koristio nekakvo službeno vozilo, a možda bi to trebalo izbjegavati u dane izbora, kampanja, i mogu reći da mu to možda nije bio najmudriji potez. Povjerenstvo neće odlučivati ni o Tomislavu Ćoriću, koji je kao tadašnji ministar rada u jeku predizborne kampanje održao preskonferenciju o svom ministarstvu u stranačkim prostorijama HDZ-a. Tada mu to nije bilo sporno. Pa razlog je vrlo jednostavan. Ja sam član Vlade Republike Hrvatske iz redova Hrvatske demokratske zajednice, isto tako i član središnjeg odmora Hrvatske demokratske zajednice. Ja vjerujem da su to dovoljni razlozi za to. Hvala vam. Ja to nikako ne bih rekao tako. Kako bi političari izbjegli sukob interesa, udruge, a načelno i sami političari, zalažu se za jasnija pravila ponašanja. Pa ja se slažem s vama da bi trebalo ovdje u Hrvatskom saboru donijeti etički kodeks koji se odnosi na zastupnike u Hrvatskom saboru, ali vjerojatno bi nekakav drugi dokument, etički kodeks, treba vrijediti za sve ostale dužnosnike u Republici Hrvatskoj. Nije pokrenut postupak niti protiv Gorana Marića zbog činjenice da je Ministarstvo kulture, u kojem je tada sjedio Zlatko Hasanbegović, otkupilo njegovu knjigu koju je izdala izdavačka kuća u vlasništvu Marićeva sina. Ali ono što znam, zbog svog odnosa prema životu, prema poslu, prema profesiji, prema Hrvatskoj, ljudima u Hrvatskoj, da nikad nisam bio u sukobu interesa, da nisam i sada, i da zbog svog načina života i rada neću ni biti. Dakle, ili nešto predstavlja sukladno zakonu sukob interesa ili ne, u ovom slučaju je jasno da ne. Nije vam to bilo neobično što unutar iste stranke, dakle, netko koje... Neobično, dakle, to je sve sukladno pravilima o otkupu knjiga. Elemenata za odlučivanje o sukobu interesa u ovim slučajevima prema povjerenstvu nije bilo, no čini se tanka je granica zbog koje su potrebna stroža pravila. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Premijer Plenković danas je bio u Šibeniku gdje je doputovao automobilom. Razlog je sastanak sa županima, gradonačelnicima i načelnicima, a cilj realizacija projekata kojima će se smanjiti nejednakosti i omogućiti ravnomjeran regionalan razvoj, javlja Antonio Zavada. Županije mogu postati pokretač regionalnog razvoja, poručuje Goran Pauk, župan Šibensko-kninske županije, jedan od domaćina trećeg sastanka vlade sa županima i predstavnicima udruga gradova i općina. Župani, kažu, žele biti kvalitetniji partner državi u razvoju kohezijske politike. Jer mislimo da smo kao županijske administracije sa stručnim ljudima upravo sposobne i da smo s druge strane najbliže građanima i prepoznajemo njihove potrebe u regionalnom smislu. 11 ministara i premijer s lokalnim čelnicima raspravljali su više od 3 sata. Podrška Ministarstva gospodarstva te mjere Ministarstva poljoprivrede bile su glavne teme. Iza nas su eto i parlamentarni izbori prije godinu dana i lokalni izbori u svibnju, što znači da ćemo se pratiti u mandatima u sljedećim godinama i to nam otvara prostor da sve što je važno za Hrvatsku u višerazinskom upravljanju pokušamo rješavati na način kao što je to bilo u proteklih godinu dana. Sve se među županima čini dobro, pa priča o smanjivanju broja županija čini se više nije u fokusu. Pa već traju 20 godina od osnutka Hrvatske, traju, prema tome održive su. Jer županije su za ono zašto nisu gradovi, općine, zašto nije država, zdravstvo, školstvo, održavanje objekata,
pomorsko dobro, građevinske dozvole. Mislim, ima niz poslova koje ljudi možda ne prepoznaju da to rade županijske uprave. Druga je stvar što ja osobno mislim da državu treba decentralizirati na regije. A sad, to je proces jedan malo dugoročniji. U fokusu je zato istraživanje koje pokazuje kako je među lokalnim čelnicima više korupcije i više prireza, što su oni duže na vlasti. Pa govorimo vjerojatno zato što osoba nakon određenog broja mandata možda se na neki način opusti, ajmo to tako reći, pa onda počne raditi na neki način poteze koji su možda, evo, ne znam, povećanje prireza ili ne znam nešto. Što se tiče korupcije, korupcija nastupa kod osobe koja želi korupciju provoditi prvi dan njegove pozicije i tako je do zadnjeg njegovog dana. Idući sastanak vlade s lokalnim čelnicima održat će se u Varaždinu, a domaćin će biti Radimir Čačić. Antonio Zavada, N1 Šibenik. Kandidat za novog starog predsjednika Hrvatske narodne stranke Ivan Vrdoljak pojavio se nakon poduže stanke pred novinarima u Osijeku, pohvalio HNS-ove ministre i izjavio da on neće ulaziti u vladu. Opravdavajući razloge za pretrčavanje HNS-a HDZ-u, pobrkao je eksperimentalnu i redovitu provedbu kurikularne reforme i ustvrdio da će dogodine svi prvašići u školu krenuti po novom programu. Gubitak trenutnog rejtinga Hrvatske narodne stranke ne može biti prioritet naspram recimo 35 ili 40 tisuća djece koje će na godinu upisati prvi razred osnovne škole i krenuti po novom kurikulumu. Ne vidim razloga da bi bilo tko, pa ja osobno, imao pravo da ako neko dobro radi zbog svog osobnog ambicije ili bilo čega drugog, to mijenjao. Konačno, prvi velik korak u Brexitu. Nakon intenzivnih pregovora koji su kulminirali jutrošnjim sastankom predsjednika Europske komisije Junckera i britanske premijerke May, komisija je ocijenila da je postignut dovoljan napredak u pregovorima o razdruživanju Velike Britanije od Unije, što omogućava početak pregovora o budućim odnosima. Dramatičan tjedan za pregovarače u Briselu. Bili su u sprintu, očajnički nastojeći ispoštovati rokove za ulazak u drugu fazu pregovora, onu o budućim trgovinskim odnosima. Postignut je kompromis o granici Sjeverne Irske, pravima europskih građana u Velikoj Britaniji i dugovanjima Ujedinjenog Kraljevstva prema Uniji. Premijerka May uvjerila me kako ima potporu vlade Velike Britanije. Vjerujem da smo sada napravili proboj koji nam je bio potreban. Današnji je rezultat, naravno, kompromis. Sporazum koji smo dogovorili jamčit će prava više od 3 milijuna građana Europske unije koji žive u Velikoj Britaniji i milijun građana Ujedinjenog Kraljevstva koji žive u Europskoj uniji. Građani Unije koji žive u Velikoj Britaniji imat će svoja prava zajamčena u zakonu Velike Britanije i provodit će ih britanski sudovi. Oni će moći živjeti svoje živote kao i prije. Dogovorena je i meka granica između Republike Irske i Sjeverne Irske kao jamstvo trajnog mira u Sjevernoj Irskoj. Velika Britanija će izbjeći formiranje tvrde granice nakon njezina povlačenja iz Europske unije. Svih 27 članica Europske unije čvrsto stoje iza Irske i iza mirovnog procesa. U sljedećoj fazi pregovora mora se definirati trgovinski odnos Velike Britanije i Europske unije. Milijuni radnih mjesta ovise o budućem trgovinskom odnosu koji ćemo odrediti i optimistična sam za rasprave koje slijede. U međuvremenu, gospodarstvenici će moći donositi investicijske odluke u stabilnim i predvidljivim okolnostima. Kod kuće May sada čekaju novi izazovi. Pitanje je kako će na sporazum reagirati radikalni sjevernoirski unionisti. A nezadovoljstvo je izrazio i idejni začetnik Brexita. Nevjerojatno, zar ne? Britanska premijerka mora letjeti usred noći da ode i upozna neke nepoznate birokrate koji su je postavili na glavu i rekli evo sada ste ispunili sve naše zahtjeve, napredovali ste. Cijela stvar je poniženje. Ostalo je još samo 16 mjeseci do konačnog britanskog napuštanja Unije. Pregovarači na temelju današnjih zaključaka u tom vremenu moraju sastaviti sporazum koji će zadovoljiti obje strane i mnogo različitih interesa. Matea Dominiković, N1. Ne smiruje se gnjev muslimana diljem svijeta zbog odluke američkog predsjednika Trumpa da prizna Jeruzalem kao glavni grad države Izrael. O tome danas raspravlja i Vijeće sigurnosti UN-a.
Američka zastava gori na ulicama Kabula, potom i izraelska. Uzvici kako je Jeruzalem glavni grad Palestine smjenjuju se s onima koji prizivaju smrt Amerike. Želimo da se svi muslimani širom svijeta ujedine i najavljujemo džihad protiv Amerike i Izraela. Slično je i ostatku muslimanskog svijeta. U Libanonu proiranski Hezbolah na ulici i u Bangladešu nazivaju Jeruzalem glavnim palestinskim gradom, zovu na zaustavljanje Trumpa i Izraela. U samom Izraelu, u Betlehemu, vojska na ulicama. A u Jeruzalemu, gradu razdora i podijeljene reakcije. Mi moramo paralizirati Izrael i prestati raditi sve ovo što smo do sada radili kako bismo pokazali ljudima da grad pripada nama. Moramo ići dalje i umjesto da budemo tvrdoglavi i gledamo unatrag i borimo se protiv onoga što se dogodilo prije mnogo godina, moramo pogledati u budućnost i reći živjet ćemo ovdje zajedno. Kod ovog stanovnika zapadne obale također neslaganje s Trumpovom odlukom. Jeruzalem pripada svim muslimanima. Jeruzalem je u našim srcima i u srcima svih muslimana širom svijeta. Ne pripada Trumpu, ani židovima. Nije ni čudo da je ruska diplomacija imala potrebu reći da su Amerikanci pogoršali situaciju na Bliskom istoku. Tražio sam državnog tajnika Rexa Tillersona da mi objasni koja je logika iza ovih akcija, jer čak i unutar linije koja je prevladavala u politici američke administracije, ova najava ne zvuči razumno. Ali danas Vijeće sigurnosti ima sastanak na tu temu. Nadamo se kako će američke kolege razjasniti kako vide razvoj situacije. Iz Europe također poziv na razum svim stranama. Nakon najave predsjednika Sjedinjenih Država od prije dva dana, sve pozivam na mir i odgovornost. Policajci po cijelom Izraelu i u samom Jeruzalemu. Zalazak sunca iznad njega označava da je prošao prvi od tri proglašena dana gnjeva. Petar Štefanić, N1. U sukobima koji cijeli dan traju na zapadnoj obali i u pojasu Gaze ima puno ranjenih. Mediji javljaju da je jedna osoba poginula, a BBC da je najmanje 200 ranjenih. O stanju u Palestini raspravlja i Vijeće sigurnosti UN-a. Uživo iz New Yorka uključuje se putem Skype-a politički analitičar i kolumnist Telegrama Đivo Đurović. Đivo, kakve su pozicije članica Vijeća sigurnosti? Naime, čini se da su Sjedinjene Države potpuno usamljene u ovom slučaju. Je li to tako? Tako je. Židovski narod strpljiv je narod i mogao je 2000 godina čekati na Jeruzalem. Amerikanci nisu strpljivi i zato je predsjednik Trump donio ovakvu odluku. Tako je Trumpovu odluku pokušala objasniti američka ambasadorica u UN-u Nikki Haley. Zgodna doskočica, ali dosta plitka, što se vidjelo već iz njezinih sljedećih rečenica u kojima je morala priznat da prethodni američki predsjednici i američka politika do Trumpa nije to napravila i bila je strpljiva jer je za to bilo razloga. Amerika je bila usamljena, odnosno još uvijek je usamljena u sjednici koja traje. Izraelski predsjednik još nije govorio, ali svi dosadašnji govornici su osudili ovu odluku Donalda Trumpa. Tu je bilo država koje su inače prilično anti-izraelske i od kojih se takva pozicija očekivala, na primjer Švedska, ali isto tako najbliži američki saveznici. Ambasador Ujedinjenog Kraljevstva rekao je da osuđuje ovaj potez i da britanska ambasada ostaje u Tel Avivu. Na kraju jedan od govornika sjetio se činjenice da je prije 37 godina, baš na današnji dan u New Yorku ovdje, ubijen John Lennon, pa je ambasador Urugvaja citirao njegove stihove iz pjesme Imagine u kojima se nada da ljudi mogu živjeti u miru. To je dalo neki opći dojam raspoloženju svih ambasadora osim američkog i pretpostavljam izraelskog. Đivo, kakve posljedice Trumpova odluka može imati po izraelsko-palestinske pregovore, ali i po cijeli Bliski istok? Ako je netko vjerovao da bi zet Donalda Trumpa i potpuno nekvalificirani i neiskusni Jared Kushner mogao donijeti mir na Bliski istok, ja mislim da za to više nema više nikakve osnove za tu nadu. Problem u ovom potezu je što je ovaj potez na kraju će vjerojatno biti najštetniji po sam Izrael. Amerika Izraelu nije potrebna kao vojni saveznik, kao neko komu drži leđa u sigurnosnom smislu, zato što je Izrael regionalna supersila, ima vojnu premoć, ima u krajnju ruku nepriznato, ali i nuklearno oružje i može se samo braniti. Amerika je Izraelu puno korisnija kao neutralni posrednik u potencijalnim pregovorima za mir. Ovako je Amerika sebe izbacila
iz bilo kakve mogućnosti da se predstavlja kao neutralni posrednik. S druge strane, iako je 200-tinjak ranjenih i jedan mrtvi prosvjednik veliki broj, to ipak izgleda nije početak treće intifade kojom se prijetilo. Za intifadu ipak potrebna politička odluka Fataha, što očito nije se dogodilo. Tako da možemo sa velikom skepsom, ali ipak se nadati da će situacija ostati pod kontrolom, odnosno da će ostati mirna. Hvala tebi, ovo uživo iz Njujorka, kolumnist Telegrama i politički analitičar Đivo Đurović. Izložba 30 godina Univerzijade 87. od jučer se može pogledati u Tehničkom muzeju Nikola Tesla u Zagrebu. Zagrebačka univerzijada smatra se najvećom sportskom manifestacijom održanom u Zagrebu i Hrvatskoj. Od 8. do 19. srpnja 1987. u Zagrebu su održane 14. međunarodne studentske sportske igre pod geslom Svijet mladih za svijet mira i u znaku simpatične vjeverice Zagija, autora Nedeljka Dragića. Sudjelovale su reprezentacije 122 države s više od 6400 sportaša u 12 sportova. Autor izložbe Igor Novaković odlučio je svoju veliku kolekciju predmeta povezanih s univerzijadom pokazati svima. Izložba je otvorena do 4. veljače. Jako jugo stvorilo je danas probleme, osobito u Istri. Jadrolinija je morala obustaviti katamaransku liniju Pula Mali Lošinj-Zadar. Ovo su današnje snimke velikih valova u Puli koje je izazvalo upravo jako jugo. Prema prognozi meteorologa, jugo bi tijekom noći moglo okrenuti na umjerenu do jaku buru s olujnim udarima. Detaljnije o vremenu tijekom noći i za vikend, Dorijan Ribarić. Dobro večer. Prije zahladnjenja, južina nam je danas donijela i razmjerno topao dan za doba godine, posebice prema istoku zemlje. No postupno je stizalo i sve više oblaka na zapad, najprije na Jadran i područja uz njega. Naime, preko naših krajeva će se glavninom u noći i sutra prije podne premještati jedan frontalni poremećaj, a pratiti će ga i to osjetno zahladnjenje. U većini krajeva tako oblačno s kišom uz Jadran navečer na sjevernom dijelu, a do jutra u Dalmaciji i obilnijom. Unutrašnjosti kiša će već u večernjim satima u gorju, ali i nižim sjeverozapadnim krajevima prelaziti u susnježicu i snijeg. Očekuje se i stvaranje snježnog pokrivača u gorju i znatnog, a osim čestih oborina i tijekom prije podneva, snježnih pahulja bit će u zaobalju, ali i ponegdje na sjevernom dijelu Jadrana te vrhovima onih viših otoka. Poslije podne sa zapada postupan prestanak oborina, a prema kraju dana i barem djelomično razvedravanje. Sutra također vrlo vjetrovito, na jugu u početku jak i olujan južni jugozapadni vjetar, u okretanju na sjeverozapadni, a drugdje slab do umjeren sjeverac. Na sjevernom Jadranu puhaće jaka, podnevelebita, olujna bura koja će se proširiti na dio srednje Jadrana. Najniže temperature tijekom iduće noći, uglavnom od minus 2 u gorju do malih pozitivnih vrijednosti u nizinama. Malo više uz Jadran, osjetnije na jugu, gdje će još uvijek biti ove izražene južine. Najviše dnevne temperature bez izraženog dnevnog hoda, to jest malo će se mijenjati s obzirom na one jutarnje vrijednosti, tek malo više od njih. No krajem dana osjetno hladnije uz razvedravanje, pa će nedjeljno jutro u unutrašnjosti biti jako hladno, posebice na planinama uz i do 10-15 stupnjeva ispod nule. Danju zatim mirnije, sunčanije, uglavnom bez oborina, no i to samo prolazno. Naime, slijedi novo pogoršanje, a ovaj put će nevolje stvarati i još izraženija južina, olujno na udare i uz obalu. Orkansko jugo popratit će i česta kiša, osobito uz Jadran. Temperature će osjetno porasti, a slično vjetrovito, iako manje kišovito, ali promjenjivo, nastavit će se i u prvoj polovici tjedna. No prije toga, valja obratiti pažnju na večerašnje zahladnjenje s kojim ćemo vikend započeti uz česte oborine, ponegdje i obilnije. Pritom u gorju valja računati i na zamjetniji snježni pokrivač, dok će onako više za zimski ugođaj od do 5 cm biti u nizinama. Toliko, ugodna večer. Gledali ste Dnevnik N1. U 20 sati pogledajte Crvenu liniju koja se večeras bavi javnim svađama članova predsjedništva BiH i utjecajem Srbije i Hrvatske na odnose u toj državi. Gosti su u Sarajevu politički analitičar Žarko Papić, u Zagrebu bloger Marijan Knezović, a u Beogradu profesor političkih znanosti Ivo Visković. Sve kao i uvijek pratite i na našem portalu. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ugodna večer.